se i dalje baviti refinanciranjem duga koji nam je ostavljen na holdingu od čak 5 milijardi kuna. Vjerujem da će biti hrpu financijskih lekcija od takozvane oporbe, a posebice od stranke Milan Bandić 365 koja nam je ostavila taj dug u nasljeđe koji moramo stalno refinancirati i servisirati. Pa evo, u tom smislu mi je doista nevjerojatno da stranka Milan Bandić 365 ide u stečaj, a da nam ti isti ljudi dijele lekcije o tome kako se upravlja gradom. Možete onda zamisliti u kakvom stanju su nam ostavili financijskom grad ako su svoju stranku uspjeli otfurati i odvesti u stečaj. A mi smo u ove dvije godine napravili suficit na proračunu koji je nikad veći u zadnjih 20 godina, koji ne možemo trošiti na naše projekte, nego moramo s tim suficitom servisirati stari dug koji nam je ostavljen. Ponavljamo, 2019. godine prvi puta holding se našao u plusu, povećan kreditni rating i grada, nekoliko puta od strane svih kreditnih rating agencija i holdinga, i u isto vrijeme smanjili, ukinuli kašnjenja plaćanja prema vrtićima i školama koje su bila čak 6 mjeseci kada smo došli na vlast i preuzeli upravljanje gradom. Toliko o takozvanoj nesposobnosti koju nam nameću, a toliko o njihovoj financijskoj sposobnosti kad ne mogu ni svoju stranku održavati, nego otišli u stečaj. Hvala.